i naši šehidi i naše gazije, i naši vakifi i naša ulema, naši čestiti i ponosni preci. I doista je ovo dostojna potvrda izgraditi u ovom vremenu džamiju kao što je ova džamija. Veliki je izazov, velika je kušnja, ali ovi ljudi ovdje čvrstom vjerom u Allaha Dželešanu, na putu svog poslanika Muhammed alejsalatu vesselam, u slozi, u svojim džematima, kadri su to učiniti. Mi smo ovdje danas vidjeli i slušali izravno jednog od njih, našeg hadžiju Seada. I drugi su njemu slični. Čuli smo, stotine i hiljade vakifa se ovdje priključilo. I bili su ponosni, istovremeno i ponosni i skrušeni. Skrušeni pred gospodarom svjetova i ponosni pred ljudima. Nisu tražili, svi mi to dobro znamo od prvoga dana. I nisu tražili od drugih i oslonili su se na svog gospodara i sami na sebe.